Dobar dan, dragi učenici petog razreda. Danas se opet družimo. Današnja tema je rješavanje jednadžbi vezom računskih operacija. Mi ćemo se danas baviti jednadžbama u kojima koristimo zbrajanje i oduzimanje. Za početak pripremite svoje bilježnice i olovke. U trenutku kada objasnimo cijeli zadatak, zaustavite video i zapišite ga. Ne morate zapisivati cijeli tekst zadatka, već samo podatke koji su nam bitni za njegovo rješavanje. Danas će s nama svoje probleme podijeliti Luka. Luka slaže Lego kocke. Želi uz žutu pločicu, koja je duljina 12 čepića, položiti dvije pločice različitih boja, tako da budu iste duljine kao žuta pločica. Dodao je plavu pločicu duljine 8 čepića. I sada nas zanima koliko bi trebala biti duljina druge pločice izražena u broju čepića. Dakle, promatramo, žuta pločica ima 12 čepića, uz nju smo priložili ovu plavu koja ima 8. Koliko čepića nedostaje da dopunimo do duljine žute? Sad, mi znamo to odrediti i znamo koju bismo pločicu odabrali, međutim, kako to zapisati matematički? Prisjetit ćemo se postupka koji smo koristili u nižim razredima. Broju 8 moramo pridružiti nepoznati broj da bismo dobili 12. Nepoznati broj određujemo tako da od 12 oduzmemo 8. I rezultat je 4. Ovdje smo i prikazali. Dodali smo rozu pločicu koja ima 4 čepića. Novi primjer. Luka slaže Lego kocke. Želi uz žutu pločicu koja je duljina 12 čepića položiti 3 pločice različitih boja, tako da budu iste duljine kao žuta pločica. Dodao je plavu pločicu duljine 3 čepića i zelenu pločicu duljine 6. Kolika je duljina pločice skrivene iza upitnika? Ovaj problem rješavamo ponovno matematičkim putem, na način da pišemo 3 plus nepoznati broj plus 6 daje 12. U novom redu ćemo zapisati da smo 3 i 6 mogli zbrojiti, jer naše su pločice mogle biti složene i nekim drugim redoslijedom. Dakle, 9 plus nepoznati broj daje 12. Nepoznati broj dobiti ćemo tako da od 12 oduzmemo 9. Rezultat je 3. Dodajemo pločicu duljine 3 čepića. U sljedećem primjeru Luka popunjava zelenu podlogu. Na zelenoj podlozi želi sagraditi zid kojem je duljina jednaka duljini podloge. Postavio je 3 pločice različitih duljina, no nije ispunio duljinu zida. Nas zanima kako ćemo matematički izraz zapisati kako bismo opisali sljedeću situaciju. Luka je duž zelene podloge složio 3 različite pločice. Tirkizna pločica ima duljinu 6 čepića, crvena duljinu 2 i žuta duljinu 4. Mi zbog podloge, naravno, vidimo koliko nam je preostalo. Međutim, mi sada učimo kako ćemo zapisati matematičkim simbolima ovaj prikaz. Zanima nas kolika je duljina pločice koja se nalazi iza našeg upitnika. U matematici nepoznanicu sada više nećemo obilježavati mjestom kućice iz nižih razreda, nego ćemo na mjesto nepoznanice stavljati neko slovo. Vrlo često to će biti slovo x, međutim to može biti i slovo a, b, c, y, z i tako dalje, ovisno o potrebi. Dakle, naš zapis izgledati će ovako: 6 za duljinu tirkizne pločice, x za duljinu nepoznate pločice, 2 za duljinu crvene pločice i 4 za duljinu žute pločice. 16 je duljina cijele zelene podloge. Dakle, naš zidić koji Luka slaže mora imati duljinu 16,
Iz tog razloga sve pločice koje smo napisali s lijeve strane jednakosti moraju davati zajedno 16 čepića. Nadalje, znamo da možemo zbrojiti duljinu pločica koje su nam poznate. To iznosi 12, pa pišemo 12 plus x jednako je 16. Da bismo dobili nepoznati broj x, od 16 oduzimamo 12. I na kraju dobivamo 4. Pogledajmo sljedeći problem. Majstor priprema drvenu gredu duljine 4,5 metara za ugradnju. Skratio ju je na duljinu 3,25 metara. Koliki dio grede postaje otpad? Ovakav problem možemo skicirati kao što je prikazano. Zamišljamo si gredu duljine 4,5 metara i ispod nje docrtamo onako kako nam se čini da bi ona bila skraćena. Sada ćemo na crtežu nepoznati dio odnaznačiti slovom x. To je naš otpad. Kada to zapisujemo kao jednadžbu, zapisujem duljinu cijele grede 4,5 umanjeno za x, što je nepoznanica, i dobivam 3,25. Mi znamo kako ćemo dobiti nepoznanicu. Nepoznanicu u ovom slučaju dobivamo tako da od duljine cijele grede zapravo oduzmemo ono koliko je ostalo. Što znači? Nepoznanica će biti 4,5 umanjeno za 3,25. Rezultat je x jednako 1,25. Dakle, majstor je gredu skratio za 1,25 metara. Ovaj problem mogli smo riješiti i na način da koristimo zbrajanje. Dakle, da duljini grede koja nam je ostala pribrojimo nepoznati dio, odnosno otpad, i to izjednačimo s polaznom duljinom grede. U tom slučaju imamo jednadžbu koju rješavamo na vrlo sličan način, međutim, kada krećemo kroz zbrajanje, čini se to jednostavniji zadatak. Sljedeći primjer. Luka slaže Lego kocke, želi uz plavu pločicu duljine 62,4 mm položiti dvije pločice različitih boja tako da budu iste duljine kao plava pločica. Dodao je crvenu pločicu duljine 46,8 mm i sada nas zanima kolika bi trebala biti duljina druge pločice. U ovom primjeru mi točno vidimo da nama treba pločica koja na sebi ima dva čepića. Međutim, u ovom prikazu nisu iskorišteni brojevi čepića, već točno duljina pločice. Sada je posao nešto ozbiljniji, ali postupak je isti kao kad smo brojali čepiće. Zapisujemo 46,8 plus x jednako je 62,4. Dakle, x je oznaka za nepoznatu veličinu. Nepoznatu duljinu pločice dobivamo tako da od duljine plave pločice oduzmemo duljinu crvene. Dakle, 62,4 umanjujemo za 46,8. I rezultat je 15,6. U sljedećem primjeru Luka želi u žutu pločicu duljine 93,6 mm položiti tri pločice različitih boja tako da budu iste duljine kao žuta pločica. Ružičasta pločica ima duljinu 31,2 mm i zelena ima duljinu 23,4 mm. Zanima nas kolika je duljina pločice koja je skrivena iza upitnika. Sada zapisujemo jedan malo složeniji problem, međutim, tako smo već rješavali kada smo prebrojavali čepiće. Dakle, jedina razlika je da sada upisujemo decimalne brojeve. Zapisujemo duljinu zelene pločice, to je 31,2, plus duljina nepoznate pločice, koju ćemo označiti sa x, i duljina ružičaste, koju označavamo sa 23,4.
Ukupna duljina mora biti duljina žute pločice, a to je 93,6. Sada ćemo zbrojiti ono što nam je poznato na lijevoj strani. Pa će to biti 54,6 plus nepoznata duljina pločice jednako je 93,6. Da bismo dobili nepoznati broj, moramo od broja 93,6 oduzeti 54,6. I rezultat će biti 39. Ovaj primjer zapamtite za idući sat. Biti će nam bitan i na njega ćemo se vratiti. Na sljedećem primjeru Luka slaže na zelenoj podlozi. Želi sagraditi zid kojem je duljina jednaka duljini podloge. Sjećate li se ovakvog zadatka? Da, prošli smo ga malo prije. Međutim, ovdje ćemo opet koristiti decimalne brojeve. Postavlja tri pločice različitih duljina, no nije ispunio duljinu zida. Zapisati ćemo matematički izraz kojim ćemo opisati prikazanu situaciju. Situacija je ovakva. Imamo žutu pločicu, rozu pločicu i jednu malu bijelu pločicu. Zbroj duljina pločica zapisujemo kako ste sada već navikli. 31,2 plus 23,4 plus x plus 7,8 moraju davati duljinu 124,8. Da bismo odredili nepoznatu veličinu, zbrojiti ćemo s lijeve strane sve ono što znamo, a to iznosi 62,4 plus nepoznati broj x moraju davati duljinu 124,8. Rezultat ćemo dobiti tako da od 124,8 oduzmemo 62,4. I nepoznati broj je 62,4. A to je ova plava pločica. Promotrimo sada situaciju u kojoj imamo zadanu linearnu jednadžbu s nepoznanicom, a nemamo priču koja ju potkrepljuje. Možemo li si tu pomoći na neki način i crtežom prikazati ono što bismo željeli riješiti? Pokušajmo. Prikazati ćemo si duljinu 53, jednu dugačku plavu pločicu. Toj pločici s gornje strane pripisati ćemo nekakve dijelove. Njih će biti 5 i oni su nepoznate duljine. Sada ćemo si označiti donju pločicu kao 53 i ostatak s gornje strane do 53 označiti kao 18. Sada vidimo i crtežom prikazanu svoju jednadžbu. Ovdje lako možemo uočiti da bi bilo nužno broj 53 umanjiti za 18 da dobijemo duljinu ovih 5 nepoznatih dijelova. I zaista tako i rješavamo jednadžbu. 5x rješavamo tako da 53 umanjimo za 18. Dobili smo da 5 nepoznatih dijelova ima duljinu 35, što znači da će jedan takav dio imati duljinu 35 podijeljeno s 5, odnosno duljina jednog tog dijela iznositi će 7. Za kraj, riješit ćete ovaj kviz na poveznici. Nadam se da vam je bilo zabavno.